U Zaboku održana uvodna konferencija projekta Novi početak. Oldtajmeri otvorili novu asfaltiranu trasu Miličgradske ulice u Pušći. U sklopu obilježavanja tjedna mobilnosti održana vatrogasna vježba u Zaprešiću. Otvorena izložba Slikarska poetika i apstrakcija memorije u Zelini. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Zaboku se održala uvodna konferencija projekta Novi početak, koji za svoj cilj ima uređenje, proširenje i opremanje sigurne kuće za žrtve obiteljskog nasilja. Projekt je vrijedan preko 11,5 milijuna kuna, a financiran je iz Europskog socijalnog fonda. Hvale vrijedan projekt Novi početak u potpunosti je financiran iz Europskog socijalnog fonda, čiji je prijavitelj Krapinsko-zagorska županija, a partneri Dom za žrtve nasilja u obitelji Novi početak i Centar za socijalnu skrb Krapina. Trajanje ovog projekta je 30 mjeseci, službeno je započeo od 9. lipnja ove godine, a traje do 9. prosinca 2023. godine. Uspostave skloništa na novoj trajnoj lokaciji u povećanom kapacitetu u odnosu na sklonište koje u ovom trenutku djeluje, čiji je kapacitet 8 korisnika. Isto tako, ovim projektom je predviđeno opremanje, uređenje, savjetovalište za žrtve nasilja u obitelji i na edukaciju stručnjaka, svih koji na bilo koji način dolaze i pružaju podršku žrtvama nasilja u obitelji. Isto tako, važna komponenta ovog projekta je senzibilizacija javnosti. Ovdje će biti naravno bolji uvjeti, bit će tu još nekih dodatnih sadržaja koje na ovoj sada lokaciji nemamo i naravno da je velika stvar što je svih 11,6 milijuna kuna što su bespovratna sredstva. Sadašnji objekt za žrtve nasilja može zbrinuti oko 8 korisnika, dok će novi objekt moći zbrinuti 12 do 15 korisnika. U ovom trenutku dom pruža usluge, dakle smještaj je u potpunosti besplatan za korisnike. Isto tako, tu je savjetovanje i podrška oko organizacije svakodnevnog života, oko upisa djece u vrtiće, u škole, oko zadovoljavanja zdravstvenih i svih drugih potreba korisnika. Župan Kolar pretpostavlja da će se gradnjom sigurne kuće krenuti na proljeće, te preostaje nada da će biti što manje žrtava nasilja u obitelji. Vožnjom u oldtajmerima otvorena je novo asfaltirana Miličgradska ulica u općini Pušća. Vrijednost projekta iznosi oko 300 tisuća kuna, a uređena je dionica od 700 metara. Otvorena je dionica Miličgradske ulice u općini Pušća, koja je asfaltirana u dužini od 700 metara, a ukupna vrijednost radova kretala se oko 300 tisuća kuna. Radilo se o jednom vrlo zanimljivom otvorenju, kako je prometnica otvorena vožnjom oldtimer automobila popularnih Bartona. Je, ovo baš dobro, veselo i super. Evo, jučer me gospod na cesti srel pa rekao, idemo to ono napraviti kako spada i super ideja koju sam ja obje ručke prihvatil. S ovim prekrasnim oldtimerima smo se prepeljali danas ujutro i stvarno evo, imamo i na struju i ovoga na benzin. Barton je proizvod nizozemske, odakle sam i ja. I ja sam u prilike vlasnik firma Barton, to je daleko rođak od mene i on mene pita, vi živite u lijepo sunce na zemlji, ovaj auto baš više nego kod nas u Nizozemski. Radi se o projektu koji je započeo prošli saziv vijeća, a sada je u cijelosti realiziran. Novci su već bili predviđeni u proračunu, mi smo to samo završili. Ono kad stalno ponavljamo, sve kad je dobro i kad je dobro zamišljeno, idemo s tim do kraja, pa tak i ova dionica Miličgradske koja već godinama je, baš kako ste i sami rekli, stalno se naš odravala i stalno se odgađala, evo i to je završeno. Ono kad je jedan od ciljeva u našem mandatu je da sve dionice i sve ceste naše nerazvrstane općinske budu asfaltirane. U novom asfaltnom pokrovu sigurno će uživati i stanovnici Pušćanskog Kruševca. Zaprešić je među rijetkim gradovima u Hrvatskoj koji je organizirao tjedan mobilnosti. Tako su službenici policijske postaje Zaprešić, dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić i komunalni gradski redari po novoj biciklističkoj stazi Forest Ride izvršili pokaznu vježbu gašenja požara, a na intervenciju su izašli biciklima.
U sklopu tjedna mobilnosti u Zaprešiću građani su mogli vidjeti kako vatrogasci i policija mogu intervenirati na terenu na biciklima, što im omogućuje spremnost u svakom trenutku. Zaprešić je jedan od 11 gradova u Hrvatskoj koji je organizirao tjedan mobilnosti, tako da evo današnji dan je bio posvećen interventnima na biciklu. Evo, kao što ste mogli vidjeti, danas ta koordinacija je jako, jako dobra i na jednoj jako zavidnoj razini. Svi smo mi povezani ne samo sa mobilnim uređajima i sa tom tehnikom, već i sa radiostanicama. Tako da u slučaju nestanka struje ili pada telefonskih komunikacija, mi ćemo uvijek moći komunicirati jedni s drugima. Pokazna vježba je bila upravo iz razloga da se vidi da i vatrogasci, znači policajci i komunalni redari, imaju mogućnost sa biciklima, odnosno održivom mobilnošću, doći na mjesto događaja. Predstavljen je sprej za gašenje požara koje može nabaviti svako kućanstvo, a važno je da je ekološki prihvatljivo i jednostavno za korištenje. Vidljivo da je on eco-friendly, dobar za okoliš, ne šteti okolišu, a najbolje objasnjuju, kao što veli slike govori tisuću riječi, gasi i drvo, i ulje, i isparavanje, znači, sa masti, a kao što vidimo danas smo ga i prikazali kod požara automobila. Edukacija građana i informiranje o novim proizvodima ili mjerama zaštite od požara važna je kako bi u budućnosti bilo što manje intervencija. U Svetom Ivanu Zelini okupili su se ljubitelji umjetnosti Kristijana Gradečkog. Riječ je o mladiću čija se umjetnička strana tijekom Fakulteta informatike i organizacije počela buniti protiv ustaljenih pravila i nemogućnosti kreiranja nekog novog, ljepšeg svijeta. Publici se prvi puta predstavio 2020. godine u Varaždinu, a sada je na istok Zagrebačke županije donio svoja tri ciklusa. U galeriji Kraluš Pučkog otvorenog učilišta Sveti Ivan Zelina otvorena je izložba slika umjetnika Kristijana Gradečkog pod nazivom Slikarska poetika i apstrakcija memorije. Iza njega je peti izložbi, a sada se prvi put predstavlja u Zelini. Preko jednog poznanika koji je bio u kontaktu sa Kristijanom, Kristijan se interesirao za ovdje za našu galeriju i eto, naši članovi umjetničkog savjeta otišli su vidjeti te slike, svidjele su im se i evo, tako je došlo do suradnje. Gradečki izlaže tri ciklusa koja su nastala proteklih godina. Misli, Desire i Soulmates donose, kako pisac osvrta na izložbu Marijan Grakali Čističe, apstrakciju, slikovnu čistoću i perfekcionizam. Naglasak je na sadašnjem trenutku. Same misli koje nam vrludaju kroz na dan kojih je i na tisuću, pa se ostvarivaju kroz samo drvce koje je to samo ostvarenje spoj neba i zemlje, a cijelog svojeg postojanja na jednom mjestu. Desire kojeg potiče ta jedna želja, strast prema tim da budemo ono više nego što smo do sada, da ostvarimo te želje koje imamo duboko u sebi. A Soulmates je ono jedan od trenutaka koji vam se dogodi, koji je konekcija drugih očiju, drugog univerzuma i nastane jednostavno ta eksplozija. Što se tehnika tiče, uglavnom je to akril na platnu, ponegdje je više strukturne paste. Sa slikarstvom se Kristijan počeo baviti 2017. godine, a ubrzo je na društvenim mrežama naišao na veliko oduševljenje pratitelja. Njegovu izložbu u Svetom Ivanu Zelini možete pogledati do 17. listopada. Za kraj dodajmo i to kako je danas prvi dan jeseni. On se određuje prema ekvinociju, odnosno ravnodnevnici, kada dan i noć traju jednako, što će se dogoditi večeras u 21.20. Evo nekoliko zanimljivosti o ovom šarolikom godišnjem dobu. Ljeto službeno završava, dani su kraći i sve hladniji, ali priroda oko nas šareni se jesenjim bojama. Kreće berba plodova na većini trajnica poput jabuka, krušaka, šljiva, grožđa, ali i raznovrsnih gljiva. Na prvi dan jeseni događa se ekvinocij, trenutak kada su dan i noć jednakog trajanja po 12 sati. Nakon tog datuma ove godine 22. rujna, dani postepeno postaju za jednu minutu kraći od noći, odnosno noć nam stiže sve brže. Jesen ima čak dva razdoblja, ranu jesen koja traje od ekvinocija pa do kraja listopada, te kasnu jesen od početka studenog pa sve do 21. prosinca, odnosno početka prvog dana zime. Ipak još uvijek se vodimo računanjem ljetnog vremena, sve do nedjelje 31. listopada u 3 ujutro, kada kod nas završava ljetno računanje vremena. Tada vraćamo kazaljke za jedan sat unatrag.
Zimsko računanje vremena zapravo se smatra standardnim, odnosno onim pravim točnim vremenom. Dobra vijest za kraj je i ta da meteorolozi za sljedeće dane najavljuju lijepu jesen uz obilje sunčanog vremena, topline i pogodnih uvjeta za radove i aktivnosti na otvorenom. Drugog dana jeseni na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje nas tipično promjenjivo jesensko vrijeme. U jutarnjim satima moguća je kratkotrajna magla uz temperature oko 8 stupnjeva Celzijusa, dok će tijekom dana biti sunčano uz povremenu na oblaku. Najviša dnevna temperatura kretat će se oko 20 stupnjeva Celzijusa. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo ovo sve od današnjih vijesti. Pratite nas ponovo sutra u 12.17.30. Do tada, lijepi pozdrav!